predstavnici ovog mehanizma međunarodnih kaznenih sudova, predstavnici pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije, aktivisti i znanstvenici, predstavnici diplomatskog kora, kolege novinari, pozdravljam vas u ime SENSE, Centra za tranzicijsku pravdu, dokumente, Centra za suočavanje s prošlošću i Srpskog narodnog vijeća na konferenciji Pravda nakon Haga. Konferenciju nije bilo lako organizirati. Mi smo imali uobičajene probleme nevladinih udruženja, nedostatak novca ili otežan pristup institucijama. Pred nama je bilo nešto teže i ozbiljnije, morali smo se suočiti sa osjećajem rezignacije, izvjesne bespomoćnosti. Evo zašto. Rijetko smo u povijesti nakon rata imali tako povoljan sklop okolnosti koje su nas gotovo tjerale da vjerujemo u brzo zalječenje rana iz rata 90-ih u pravdu i kažnjavanje zločina. Imali smo vojni sud, velike sile koje su proklamirale provođenje zakona, naše države su pristupile svim konvencijama i kunule se u demokraciju, bilo je antiratnih pokreta, imali smo zabilježeno doslovce sve što se dešavalo od Zagreba do Prištine i zato je tresak u ledinu tako gorak i tako teško prihvatljiv. Zašto kažem tresak u ledinu? Suho govoreći, premalo je pravde, premalo kažnjenih, a premnogo nekažnjenih. Te postoji dvostruko nepriznavanje zločina. Nevoljnost da se suočimo sa onim vlastitim i odbijanje da prepoznamo žrtve drugih. Može se ovo reći i živopisnije, slikovitije. Danas su naši zločinci iz ratova 90-ih predavači na akademijama, ugledni biznismeni, državni zaslanici, nekima biskupi ljube ruke i to nije metafora, to je doslovno. Drugi su zatvoru dobili djecu, sagradili kuće, treći zatvor služe u toplicama, tako dalje, tako dalje. Ukratko, zločinci su postali stubovi naših društava. Što su viši i čvršći ti stubovi, to su nas slabije vidljiva njihova nedjela. To manje zločini iz 90-ih naše društvo interesiraju. Naše društvo ide prema zaboravu. Opet, paradoksalno do nekle, Hrvatska je zadnjih mjeseci pod opsadom vijesti o ratnim zločinima. Javnosti se natura teza da Srbi sprečavaju istrage, optužbe i suđenja. Naglo probuđeno državno odvjetništvo proizvelo je ekspresno u mjesec dana cijeli niz novih optužnica protiv Srba naravno. Nama se čini da je to krivi smjer. Više nego čudno da je više od 90% od pokrenutih 3500 kaznenih postupaka, postupaka protiv otprilike 3500 osoba bilo protiv Srba, da je osuđenih tek oko 1% pripadnika HVA ili hrvatske strane. Uprno se ne želi objaviti baza ratnih zločina počinjenih 90-ih u Hrvatskoj, to jest osnove informacije, je lokacija i vrijeme zločina, imena žrtava, podaci dakle, koji ne mogu štititi istragama. Ta bi baza, mada nedovršena, dala pouzdane podatke o poslovima pravosuđa, o brojevima, žrtvama i po svemu poznatom snažno bi osporila vladajući narativ da su samo Srbi krivci, da samo oni trebaju ili mogu biti kažnjeni. Nekoliko informacija o zločinima i suđenjima u Hrvatskoj koji ilustriraju ovo što sam malo prije naveo. Za zločin počinjene prema Srbima u ljetu 91. u Vukovaru, nekoliko desetina odvedenih, pobijenih, miniranje niza kuća u radnje, nije podignuta još ni jedna optužnica. Opet kraj 91. Požeška sela, 26 sela je prisilno evakuirano, više od 600 objekata minirano, 41 civil najmanje pobijen, nema optužnice. Medački čep, akcija HVE u septembru 93. Najmanje 28 civila pobijeno, zatrovani bunari, pobijena stoka, niz tijela skriveno i spaljeno, samo jedan viši zapovjednik je odgovarao, niko drugi od neposrednih počinitelja ili zapovjednog lanca. Prvi dan operacije Bljesak,
maj 95. napadnute su lomendari, ubijeno najmanje 22 civila, od kojih troje djece. Do danas nije podignuta optužnica, ali su zato protiv sestara Vuković, čije su roditelji i mlađa sestra pobijeni, odbijena žalba i država Hrvatska od nje traži odštetu za troškove parničnog postupka. Iza zločina počinjene tokom i nakon Oluje 95. hiljade kuće spaljeno, sistemski uništena vodna infrastruktura, pobijena masa civila, Golubić, Namen 18, Udolje 7, Kijevi 14, Mokropolje 9, Grubori 6, Vajagrode i Vuž, Košići, mjesec, odnosno dva, nakon Oluje, pobijeno 8, odnosno 9, odnosno 8 staraca. Komandanti Oluje, Čermak i Gotovina, prvo su osuđeni na visoke kazne, a kasnije oslobođeni. Za cijelu Oluju, za silno ubistvo, uništavanje, tek je jedan vojnik HVA osuđen. Podsjećam, po nalazima Hrvatskog kazničkog odbora, ubijeno je 677 civila u Beogradskom Veritasu, više od 1200. Sada je na dijelu gotovo potpuna ignorancija hrvatskog pravosuđa prema brojnim zločinima počinjenim prema Srbima. Istrage traju više od 20 godina, nema optužnica, nema presuda, a kada ih ima, one ću počesto pljuska u lice i pravdu uspomena na žrtve. Nekoliko primjera. 9 godina dobio je zatvora Srbin za fizičku kulturu dvije osobe, to je slučaj Manjas iz 95. Bez izvednog svjedoka, dakle samo počuje. Dva oficira JNA, Predmanović i Stojanović, dobili su presudu za jednu teže i četiri lakše ozlijeđene osobe, osuđeni su na 15 godina zatvora. Istovremeno, hrvatski vojnik dobio tek 4 godine zatvora za likvidaciju 13 zarobljenika na Koravskom mostu, 20 godina nakon događaja. Preočita etnička pristranost presuđenima bude stalno osjećaj da se ne radi o pravdi nad pobunjenima, već o osveti nad poraženima. Nemoguće je prihvatiti tako veliko odustajanje od principa jednakosti pred zakonom. I nisu samo Srbi sa svojim osjećajem zakinutosti oštećeni. Ova nejednakost narušava sve pore društva, legitimitet, uspostavu istinskog demokratskog društva, poboljšanje odnosa unutar i van zemlje. Mi želimo mijenjati takvo stanje, smatramo da je bitno danas i sutra u Zagrebu potražiti odgovore na neka konkretna pitanja. Da li je realno još uvijek očekivati od Haga nove doprinose u sposobljanju pravde nakon ratova 90. u bivšoj Jugoslaviji? I nakon toga, kako pripremiti naša pravosuđa, zatim i ostale društvene sisteme, znanost, obrazovanje, medije, da principe pravednosti i jednakosti stave ispred uništavajućih nacionalističkih ciljeva. Možda sam ovo izlaganje isuviše centrirao na probleme Srba u Hrvatskoj. Isključava se onima koji to mogu vidjeti kao problematično. Učinio sam to zbog gotovo redovite zapostavljenosti ove teme u mnogim situacijama i na mnogim mjestima. Ali iz toga što držim da raskorak između onoga što danas imamo u odnosu na ratne zločine i onoga što se stvarno dogodilo, predstavlja jedan od važnijih uzroka zastoja u demokratskom razvoju zemlje. Sljedeći će govoriti Mirko Klarin, koji vodi Sensenu za pravo u Puli, a dugo godina je vodio agenciju Sens. Zahvaljujem. Ja sam u Saši. Stvarno mi je čast da pozdravim od Hrvatskog udruženja organizatora, pozdravim ovaj poradni skupin. U ime Sens Centra, koja je prve većinu vas, puno bilo malo, nego nije imala da kažem želim se, a istovremeno to je dokaz da
crkvenih istoimene agencije koja je pre decenije i stano dan izveštavala o svemu relevantnom što se dešavalo u gradu. Registrovali smo sve tribunalne uspehe, uspone, promašaje i padove, čak i neke bolne sunovrate. I u tom prošlom godine Sens centru Kuli otvorio glavni paški tužilac, gospodin Selobranac, na čemu se još jednom zahvaljujem. Kada smo uoči zatvaranja tribunala podvukli crtu svega što smo radili 20 godina, ustanovili smo da sa naših 15.000 pisanih izveštaja, više od 720 sedmičnih televizijskih emisija, 7 dokumentarnih filmova, da smo sa svim tim ispričali možda tek 10% priče koje smo čuli u Hagu i pokrenuli u našim papirama glavama. Pa smo odlučili da nakon Haga tu priču nastavimo u Puli, tako što ćemo učiniti vidljivim, razumljivim i široko dostupnim ono što smatramo najznačajnijim u tribunalu nasleđu, a to su utvrđene činjenice o tome šta nam se dogodilo ili šta smo jedni drugim učinili tokom ratova 90. godina. Tako su nastali naši interaktivni narativi o tome kako je Hag istražio, rekonstruisao, procesuirao zločine počinjene u Oluji, taj narativ je uražen u partnerstvu sa Srpskim nacionalnim većem, zatim u Srebrenici, na Kosovu, kao i zločinima kulturnim i istorijskim nasleđem Bosne i Hrvatske i Kosova. Svesni smo naravno da se i te utvrđene i presuđene činjenice i dalje negiraju i odbacuju to što je Saša primetio danas čak mnogo više nego možda 10 godina ranije ili par godina ranije. No, ono što nastojimo jeste da učinjuši te činjenice vidljivim, razumljivim, dostupnim, suzimo prostor za razumno osporavanje zločina, a nerazumno će naravno ovaj biti. Ako je Hag, kao što i u nastavu svoje upravo objavljene knjige, istakao ovdje prisutna profesorka Dijana Oredovića, doneo neku vrstu pravde, zastavio to nekim drugim. Ne vidimo samo paški istražitelj na uživljenim knjigama, već i kako je u politici uspodljavanje i drugim turistički kazano, opravljivanje Europska unija i drugim uznamenima u Europskoj uniji. Ne znam u vlasti, u državu tipšće dostavi iz Europskoj uniji i u Europskoj uniji. Da se radimo sa isporučili optužbe, kao uz okrabrivanje i pomoć svoja, reformišu i osposobu svoja pravosuđa za vođenje postupaka za ratne zločine. Stvari su se u međuvremenu izostale od promene, ne toliko na ovim prostorima, koliko u svetu, u kojem preobrađuju neke nove političke opcije, sa novim prioritetima. Samo jedna mala digresija, dolazeći juče, vozeći iz Haga do Zagreba, prošli smo kod jedno malo selo u Bavarskoj i videli smo izborne plakate. U izbornom plakatu je piše Budeste publika ovako precrstano, a kore velike svoje piše Republika Bavarska. Što me pojačalo u mom uverenju, tako kažem, progovorim već posljednjih godina ili dve, da naši ratovi iz 90. nisu bili posljednji ratovi 19. veka, već da su možda postali prvi ratovi 21. veka. I to je ono što me ove skratuje i to je ono što čini i naše napore da ove dođemo do neke vrste pravde nakon Haga, čini jako teški i upitni da li ćemo to uspjeti. Dakle, da nastavim samo, izvinjam se zbog ove digresije, kakva će, ako ikakva, na ovim prostorima biti pravda nakon Haga? Ne zavisi više ni od haških tužilaca, svaka čast gospodinu Bramecu,
niti od sudija, niti od evropskih komesara i ministara, niti od nemačkih kancelara, nemačkih državnih sekretara. Zavisi isključivo od nas samih. A to znači da ako odbacimo, ako nakon Haga umjesto neke vrste pravde budemo imali nikakvu pravdu za žrtve ratnih zločina, nećemo više moći da krivimo tužioca za Ponte i Udranjevca, sudije Melodija Antonetija, premijera Blaira, predsjednika Clintona, državnog sekretara Albright, kancelarku Merkel itd. biti film, recimo, evropskog komesara Anna. I šta je za koga? Krivica će biti isključivo naša. Pitanje je da li treba tu krivicu da prihvatimo ili možemo nešto da učinimo da takav razvoj sprečimo. Zahvaljujem. Hvala Mirko. Kada smo razmišljali o ovoj konferenciji, željeli smo složiti program koji će nas voditi od nasljeđa Haškog tribunala kroz rad pravosuđa sada. I zapitali smo se kako činjenice koje su već utvrđene pred tribunalom ili su pak utvrđene pred sudovima u postjugoslavenskim zemljama pretočiti u medijske tekstove, publikacije, u ono što mukotrpno prikupljaju povjesničari, povjesničarke i nastavu povijesti. Ja sam iznimno zahvalna što je danas ovdje s nama gospodin Bravac koji će govoriti i o tribunalu i o radu mehanizmu pred kojim još uvijek teku postupci. Što je ovdje s nama i gospođa Tadić i velika ekipa tužilaštva Bosne i Hercegovine koji od svih tužilaštva najviše radi, naravno zbog toga što je među više od 130 tisuća ubijenih i nestalih, od kojih su brojni stradali kao žrtve ratnih zločina, baš u Bosni i Hercegovini bilo više od 100 tisuća ubijenih i nestalih. Zahvalna sam što je ovdje s nama gospođa Dolmanić, mada je gospodin Jelenić morao otkazati dolazak jutros u 8. Radovali smo mu se, ali kaže da je trenutno pod velikim problemima i pod velikim pritiskom. I zahvalna sam što je ovdje iz tužilaštva Srbije gospodin Vučo, ali to je dio koji se tiče kaznene pravde. A da bi skupa razmišljali kako činjenice koje su već utvrđene, naravno trebamo i kolege iz sveučilišta, trebamo organizacije za ljudska prava, trebamo povjesničare i povjesničarke, trebamo novinare, trebamo odvjetnike koji su zastupali žrtve i koji još uvijek zastupaju žrtve u postupcima u tijeku. I teme koje smo posložili smo nastojali voditi baš prema onom što se danas događa ili ne događa u predavaonicama fakulteta i u školskim sobama i učionicama u osnovnim i srednjim školama. Drago mi je što su tu predstavnice diplomatskog kora, posebno ambasadorica Srbije Mira Nikolić, očekujemo i veleposlanika Belgije, tu su predstavnice veleposlanstva Nizozemske, očekujemo veleposlanstvo SAD-a, Austrije i drugih zemalja. I ovaj poduhvat uvijek i uspijevao i padao. I uspijevao kada je bio zajednički poduhvat, a padao kad nije bilo. Ni političke volje, ni interesa javnosti. U Hrvatskoj trenutno prolazimo kroz burno razdoblje u kojem se očekuju i prosvjedi u Vukovaru zbog toga što organizatori percipiraju da istrage nisu bile dovoljno učinkovite. I rekla bih da prateći suđenja i u dokumenti Centra za mir u zadnje vrijeme i s pomoć inicijative Mladi za ljudska prava, znamo koliko je sporo i mukotrpno i procesuiranje ratnih zločina, ali nezadovoljstvo je razumljivo. U dokumenti smo u prošloj godini podnijeli dvije kaznene prijave, jednu za zločin nad Hrvatima i Albancima u Bogdanovcima, drugu za zločin nad Srbima u Uzdolju, još nemamo povratnu informaciju državnog odvjetništva što se dogodilo. Što se tiče regionalne suradnje,
Ona je već neko vrijeme u zastoju, o tome ćemo čuti i u prvoj sesiji sa tužiteljicama i tužiteljima, a govorit ćemo o njoj i iz perspektive koja je nešto šira, koja ne pokriva samo sudske dvorane. I moram naglasiti da smo mi kad smo pripremali konferenciju nadali i da će na njoj sudjelovati i sutkinje i suci. Dobili smo niz ispričnica i izgleda da je ovaj trenutak s narušenom suradnjom u regiji takav da se zapravo obstežu nastupanja u ovakvim dvoranima pred očima medija i sutkinje i suci, to ne samo iz Hrvatske, zvali smo ih iz drugih zemalja, da je ovo trenutak u kojem zapravo samo tužitelji zauzimaju govornicu pred publikom, a suci, pozivajući se na neophodnost poslijevažnje neovisnosti u svom postupanju, odbijaju ovu vrstu očitovanja. I ja razumijem i vrijednost i razgovora i stručnog usavršavanja koje se događa daleko od očiju javnosti, ali moram reći da mislim da bi za same suce i sutkinje bilo korisno da su zapravo sudjelovali u ovoj razmjeni. Mada, naravno, imam na pameti i razglednicu na kojoj smo. Već sam rekla da je tužilaštvo u Bosni i Hercegovini i ono koje najviše radi, koje ima najviše optužnica. U Hrvatskoj se suočavamo s pitanjem počeli u vrijeme rasprave u parlamentu o proračunu biti moguće pronaći više sredstava za rad primarno državnog odvjetništva. Državno odvjetništvo vrijeme proračunske rasprave svake godine, unatrag više godina, treba konstatirati da im nedostaju sredstva za oko 100 kolegica i kolega. Ukoliko se očekuje da će se povećati učinkovitost i intenzivirati procesuiranje, mislim da se stavke koje su namijenjene za njihov rad svakako trebaju povećati, kao što je neophodno napraviti sada i evaluaciju zakona o statutu Međunarodnog kaznenog suda, koji je zadnji put mijenjen 2011. i vrijeme je da se nakon 7 godina sagleda što funkcionira, što ne funkcionira, posebno kad je javnost tako nezadovoljna. A najdobrojno je da javnost u Hrvatskoj je nezadovoljna i da slijedi i prosvjede. I ja bih rekla da ćemo se danas prije svega baviti s pravosudnim dimenzijama unapređenja procesuiranje ratnih zločina i unapređenje međunarodne suradnje, da ćemo u podnevnom dijelu imati priliku čuti i sveučilišnu perspektivu i vrlo važnu perspektivu medija, a da ćemo sutra provesti radni dio sa profesorima povijesti, nastavnicama i nastavnicima povijesti, kako bi se gledali kako se iznimno važni narativi, internetski narativi sense, koji su u neku ruku i u nekoj mjeri proradili činjenice utvrđene pred Međunarodnim kaznenim sudom kako bi javnost lakše mogla apsorbirati, kako bi učenici i učenice lakše mogli apsorbirati koje su to činjenice utvrđene, da vidimo koji su to još neophodni koraci, što je još potrebno da bi se više tih već utvrđenih činjenica i prihvatilo u javnosti i prihvatilo u školskim učionicama. Ja više ne bi duljila, nego bi vam najviše zahvalila i najavila prvu današnju sesiju pod naslovom Razlozi usporavanja i mogućnost ubrzanja istraga te unapređenja međunarodne suradnje i pozvala gospodina Bramerca, gospodina Tadić, gospodina Vuča i gospođu Jasminu Dolmanić da zauzmemo svoja mjesta za panel.